Pa svaka, zašto sam rekao da je loša kopija, blijeda kopija? Nije moguće provoditi raspravu u Hrvatskom saboru bez strateškog, temeljnog dokumenta. Tek kada pripremite neki dokument, onda možemo o nečemu raspravljati fokusirano, smisleno, sadržajno i tek onda predložiti zaključke. Ja nisam vidio, ispričavam se kolegama iz oporbe ako se varam, ja nisam vidio da je bilo kome podijeljen bilo kakav materijal koji bi išao za tim da pripremi nekakav niz mjera, koraka, što bi trebalo poduzeti, što bi to financijski značilo, kakve bi to promjene u sustavu državne uprave podrazumijalo. Dakle, ništa ja to nisam vidio. Ja sam samo, koliko sam uspio popratiti, raspravu koja se svela na uvrede na račun predsjednika Vlade, vrlo ružne uvrede na račun Vlade, na račun Hrvatske demokratske zajednice. Ja ponavljam, taj govor mržnje, pokušaj stvaranja jednog kaosa i nasilja u društvu, se može biti u glavu onima koji se takvim riječnikom i postupcima služe. Prema tome, rekao sam, kad vidim zaključke, ne znam, neki su najavljeni koji govore, čuo sam najavu zaključaka o raspuštanju sabora i izvanrednih izbora. Za nas je to neprihvatljivo, mi to odbijamo, mi ćemo malo kasnije jasno iznijeti stav vladajuće većine, ali u ovom trenutku kada se pripremamo za donošenje jednog sveobuhvatnog, snažnog paketa koji bi pomogao svim hrvatskim obiteljima i svim poduzetnicima u Hrvatskoj, ući u izvanredne izbore, to znači najmanje 4-5 mjeseci, bi Hrvatskom pravila tehnička vlada koja ne bi imala tu moć i snagu i legitimitet donositi mjere koje su neophodne za ovu jesen koja je pred nama, smatramo promašenom inicijativom, krivom, lošom i nije dobra za ovu državu. I to nećemo prihvatiti, to smo odbili. Tim više što smo, kažem, ova je vlada i vladina tijela. I sustav koga smo, zakonodavni sustav i okvir koja smo uspostavili u Republici Hrvatskoj, utvrdio da u jednoj kompaniji koja je izlistana na burzi, koja ima, mora imati sustav upravljanja adekvatan, najrazvijenim, najsnažnijim međunarodnim kompanijama i zakazao. I kad je taj sustav zakazao, nije zakazao sustav državne uprave, državne vlasti, državnih tijela, na čijem čelu su gotovo svih tih tijela članovi Hrvatske demokratske zajednice, kojima se imputira da smo kriminalna organizacija, ja ne znam što, nije zakazao, nego je detektirao tu krađu, zaustavio je, spriječio nanošenje štete i ni sačuvao njezinu imovinu. I to je ono što ne čujem od, prije svega od oporbe, dijelom niti od medija ne čujem, da se tvrdi kako je šteta napravljena, ona je pričinjena, nedopustiva je, ona najviše smeta nama, vladajućima najviše ta afera smeta, ona najviše i šteti. Ali smo učinili kao ozbiljna vlast sve da to spriječimo, zaustavimo i sačuvamo imovinu onoga ko nije dovoljno budno pazio o svojoj imovini, nego da je dopustio da mu se tu pored njega valja jedna afera koja je teška milijardu kuna. Pa rekao sam da je dvoje od petoro osumnjičenih su članovi Hrvatske demokratske zajednice. Jedni su nama napravili to njihovo postupanje, nama je napravilo političku štetu i mi od toga ne bježimo. Ali smo kao stranka odmah reagirali, izbačeni su iz stranke, očekujemo da pravosudna tijela obave onaj dio koji je u njihovoj nadležnosti, ali isto tako tu je kaznu, ako hoćete, i spriječili su isto tako članovi Hrvatske demokratske zajednice koji su dobili povjerenje da upravljaju određenim institucijama ove države, koje su institucije tu kaznu spriječile i zaustavile. Tu štetu spriječile i zaustavile.